Treba hrvatski premijer u Srbiju? Samo jedna od tema za mog večerašnje gosta koji je izbačen iz generalskog zbora. On je Ljubo Česić Rojs. Dobro večer, dobrodošli u direkt. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Odmah ispravak krivog navoda. Ja nisam izbačen. Kako Nego? Izbačen? Ja ne priznajem taj pamflet koji sam dobio. Danas sam upravo dobio službeno. Taj papir, to je strašno puno grešaka. Držimo se statuta. U statutu piše, znači, iza ovoga meni je ovo dobro došlo. ide moja, znači, upravnom sudu, nazor upravnog suda. Znači, vi ne vjerujete da su vas izbacili? Ma ne ne vjerujem, ja to vrat. ne priznam, a ide i na prijava onima koji su potpisali tu odluku. To ne pije vode jer ne možete vi priko koljena rad, ali nije ni čudo. Kad je potpisao navrnjeni pravnik koji nema s pravom blage veze, a o tomu će biti vremena u idućih 15 O kome dana, govorite? predsjedniku Hrvatskog generalnog zbora. A kako je došlo do toga da ste se tako posvađali sa svojim kumom s kojim ste se već 30, pa, 30 i koliko godine... godine? mi smo stvarno previše dobri bili bliski. Zato što razočarao me, nisam mogao vjerovati da je to čovjek sa dva lica. A sad, sad je dokazao da je sa dva lica iz razloga a, tada. Kad je sazvao, mi smo u deset dana imali tri izvanredna upravna odbora. Pa što ćete raditi tako? A u statutu piše da morate poslati poziv sedam dana prije, a vi navečer pošaljete sutra ujutro upravni odbor, ljudi su morali dolaziti jer koga više je briga Hrvatski generalski zbor tko je to, narod je gladan kruha, odlaze na mladi vani, primimo se tema ono što bi trebali govoriti, tužimo Srbiju za ratnu štetu, to je preko 450 pedeset milijardi rješavamo probleme razvojačenih hrvatskih branitelja invalida koji nam pišu to je posao mi moramo biti ogledalo svim braniteljima i da se u nas ugleda i da nam se mogu obratiti ako imaju kakve probleme šta nekoga briga da li sam ja predsjednik ili običan član ja bio običan član bio predsjednik radit ću svoj posao ali kad ja odlučim ja ću izići hrvatskog generalnog zbora i stranke koja je za mene svetinja Hrvatske demokratske zajednice. to znači da izlazite, ili? Pa ja sam vam rekao, kad ja odlučim, iziću, to će biti uragan, guraju me, guraju me, moji u politiku, a ja politiku mrzim, gadim mi se, bio sam četiri godine saborski zastupnik, vi ako ćete biti u politici... Ali ako kažete guraju me onda... Guraju me jer prave mi takve zamke da moram pokazati... Znači to najavljujete znači, posu... u... onda da idete u politiku? Da, ali, ali onda neće biti Pupovca, se neće pita, pita će se mene, ali onda će biti vlada bez koalicije, niti sa SDP-om, sa Pupovcom, Bože, sa čuvajim Možda čuvajem, možemo, blizu. možete se složiti. Pa to ćemo vidjeti, razgovarat ćemo, ali tu će biti prava Hrvatska, ukinit ćemo onaj zakon uh, pod kojim uh, grbom su znači, ginuli pripadnici uh, Hosa. Znači, znači, vi ste protiv toga da se zadnji Protiv spremni. sam došao na nami, šeks tumač toko toga poslanje je valjda gore iz, ne znam, odakle, iz Sabora iz Vlade, da Hrvatski generalski zbor to treba prihvatiti. Pa imamo mi to sve snimljeno. Pa ja ću pustiti sve te snimke, to je strašno šta od nas pravi. Pa mi mislimo o svojom bar ja za sebe mogu govoriti. znači ja vi najavljujete da ćete se u karijeru u politici i uragan ste rekli. Pa uragan zato što ćemo uzeti najmanje 15 zastupnika, ne ja, hrvatski branitelji. Iako kažu da ja ne moram biti u saboru, ja sam iskusio to bio četiri godine, morate jedno misi drugo rad, treće govoriti. Ja nisam takav pokoran, yeah. ja govorim istinu. A je devetnog... to mislite da su u svim strankama ili je samo u HDZ-u? u no, svakoj nema... stranki. Svi moraju raditi. Ma moraju radit. to gl glumit nekog velikog vođu. Da je to vođa kao što je bio predsjednik svih Hrvata, doktor Franjo Tuđman, ja do groba ne ostupan njegove politike i Gojka Šuška i ostaću vjeran i nikad najveću na u politiku. Ali isto se sa simpatizer Zorana Milanovića. Ali isto se simpatizer Zorana Milanovića. Zato što on jedini pravni nasljednik uh, predsjednika svih Hrvata, e... doktora Franje Tuđmana, jedini koji govori riječ, koji govori predsjednik i bori se za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, koji vidi kako teško je dolje hrvatskom narodu i on se bori da hrvatski narod bude ravnopravan među ostala dva naroda, ne potište. Dajte ne da, da vas sad, sad pitam kad smo već ušli u ove političke vode, treba li Andrej Plenković ići uh, ovaj tjan u Srbiju? Ni govora. Ne treba ići iz razloga dok oni nami ne kažu obećan, ta, a tamo govore on piva sa Vojislavom Šešeljom a, četničke pjesme i mi ići tamo na koljena. Kako I, i, ići tamo? Šta bi morali izmali... napraviti, šta bi moral napraviti da, da ovaj može ići tamo? Pa najmanje sto naših koji oni znaju svi. Di su posmrtni ostaci naših a, branitelja koji su na zvjetski način ubijeni pa da makar sto posmrtnih ostataka nam da da donese... Plenković iz Beograda u Zagrebu. A da nam bjelosvjetski i međunarodna zajednica diktira, a predsjednik moje stranke, on je... Bjelosvjetski hoštoped, pa, to je je produžena ruka brisla i predsjednik tuđme, ja se sjećam njegove svake riječi, rekao je, neće nami koji kakvi diplomatski činovnici određivati kako će biti unutarnje uređenje Republike Hrvatske. Evo, a mislite te, da on radi upravo to? Točno, e... Upravo se to radi i to nije politika predsjednika Tuđmana, nema blage veze s njom i nikakav odlazak u Beograd kod Vučića. Neka kaže di su naši nestali, otići ću ja s njime a I... na ovakav način otići tamo šta smo željni kave pa imamo bolju kavu u zagrebu da ne reklamira, ja sada frank ili, ili u posiću ne smijete reklamirati dobit ću ja da. kaznu recite mi jel treba, ali, mislite li da će aleksandar vučić otići da mu se trese, trese režim da je gotovo pa neka bude gotovo, što ćemo mi vod brigu a mi moramo vod brigu o svom hrvatskom narodu i svim građanima koji poštivaju da je ovo republika hrvatska i znači država svih građana republike hrvatske i Pupovac da piše nam i anonimke protiv Hrvatske, protiv Hrvatskih branitelja, da gore on nešto glumi, stalno proziva Ustašija, pa Ustaje što su oni pobili 45. To je bila vojska koja se digla a, Znači, obranu Hrvatske je bila težnja Hrvatskog naroda da stvori Hrvatsku državu i ona mi sada drži prodike. E, da sam ja u Saboru, ne bi to tako bilo. Vidjet ćemo, hoćete li uspjeti doći u Sabor recite mi u među... Da danas ne, zanima je... mene Sabor. Ali, pa dobro, rekli ste sad da ja, se politički ba, tako da im pokažem zube, da što narod mi, misli ja samo računam na glasove moje stranke koja je za mene svetinja hadeze recite mi sad pa neće za mene pupovac i pupovci glasova. recite mi sad ima bio jedan danas slučaj u, u jednoj bolnici u hrvatskoj gdje su se ljudi žalili da su branitelji imali treba, došli na red prije nego malo dijete jel mislite da je to u redu da zavađenje krvi branitelj treba imati ili, ili... Ma to pljuju po braniteljima di su došli branitelji svaki dan Ima konkretna bolnica ma, ma pustite to konkretno Jel bi se vi išli ispred nekoga djeteta da ste vi prije... prije... Ja ne idem nikako po bolnicam. Dok ide, ide kad uh, keknem, keknem i nek me zavale bagerom. A samo rekao sam ne položiti nego stoički jer ja ću ostati uspravan jedva čekam da, ja vjerujem Boga, da se gore sretnem sa Franjom Tuđman, Gojko Šuškom, ali bi dobio batne od njih jer bi trebao biti još ljuči, još bolje zagovarati borice za ba, svoj domovni korač. Zagovara, smo se Nisam teme prošli, dosta zagovarao obračunati smo. se sa kriminalom, mitom i korupcijom. Ja sam to 2000. godine kad sam izgovorio onu uh, najcitiraniju, tko je jam jamio, jamio. E, vjerujte mi, borit ću se da nema zastare znači za kriminal, za pretvorbu i privatizaciju, skičali bi svi ovi koji su čopili novce, a neka meni nađu da sam kavu uzeo, niti imam dionica, niti imam vikendice na moru, imao sam nešto u pisku, e? stavio kontenjer ja mora se pravati toliko sudskih postupaka. Ali zato vi falite e, u saboru zato... zbog takvih izjava koje su bili zanimljive. Ja, Sve smo, ja ako falim, onda će narod glasovati za mene. Recite mi će... samo za kraj jednu stvar. Sve smo važne stvari da. prošli. Plenković, Milanović, Tužman, Luka Modrić, ostanak u reprezentaciji, najvažnije pitanje političko e, i ne ljede, političko. Moja hrvatska reprezentacija, meni suzer one kad ja njih vidim, kad je lijepa naša ruka na srcu, Luka Modrić, neko on odluči da li je umoran, ali on je ikona hrvatske nogometne reprezentacije, ali mislim, nema, moramo ići. Ako Vi mu ono ne bi mora... dali da ode, ili? Pa ja mu ne bi dao da ode, ali, ali ne bi ga prisiljavao. Ako ne može više, ako je osjeća uh, da ne može više igrati, on nek sam donese odluku i Luka, uh, ovaj, Modrić i svi ostali nogometaši naši i Zlatko Dalić i nek se viore na svim utakmicama zastave hrvatskog naroda, kako u Hrvatskoj, tako u Herceg Bosni, moje srce je veliko i moram na kraju sada ispričati. Herceg Bosni, nisam Da, njim... ali mo moram se ispričati, tamo je bio jedan veliki barijak, moja općina posuše i raketno. Pa kažu, Rakićan, ti si nas, ma nisam ja vas, a, ja vas sve volim, poštujem, nego onog jadu koji je gori pokazao sa Rajka Dumančića, koji Tre... je glasova za moj izbac, u mene u kući spavao, a ja ga uveče dojzao doma. Ma to su jadi izdajice, e izdajicama neće oprostiti nikada. A, hvala vam gospodine Rojs, probali smo sve moguće vremenske okvire, uvijek je bilo zanimljivo, je zanimljivo kao i uvijek. Hvala i vama na poziv.